Samo se makni jedan rebe što će ti dodati otvori glavu nekde. Kamerla, mogu li samo nešto? To je ime i prezime za koga radi. Čuvajte se, čuvajte se. Thank you.
kako bi bilo lijepo na ovako lijep dan vidjeti paradu mladih majki sa malom djecom u naručju kako šetaju. Svi bi ih podržali, svi bi se tome radovali. Umjesto toga mi gledamo cirkus. Ovo nije Crna Gora, ovo što se danas događalo. Na ovo se ne odaziva Crna Gora. Ovo je odaziv na zov Eviva Montenegro. To nije Crna Gora, nažalost. Suđeno nam je. Opraće hladne jesenje kiše, ovaj smrad sa ulica, ali sramotu sa lica zvanične Crne Gore teško će oprati. Ne kiše, nego ni decenije, ni vjekovi. Ti mi prezime samo? Milisav Popović, građanin nepokorni. Ured. Hvala puno.